Gazda, možemo? Dakle, dobro večer, ja vas pozdravljam ispred baze za radničku inicijativu demokratizaciju. U ovom našem ciklusu radiona, ovo je 6. Oni koji su bili znaju, koji nisu. Kratko ću samo reći, dakle u ovom ciklusu smo se bavili organizacijskim, pravnim, ekonomskim i medijskim aspektima radničkih borbi. Do sadašnjih 5 radiona smo pokrili teme izgradnje solidarnosti, organizacije štrajka, medijske strategije, kao što smo se bavili i zadrugama, kao nekim modelom možda korisnim za određene oblike radničkog organiziranja. Isto tako smo se već bavili jednom prilikom sa temom restrukturiranja, i to na primjerima ITAS Prvomajske iz Ivanca i Jugoremedije iz Zrenjanina iz Srbije. Dakle, ovo je druga radiona na kojoj se bavimo restrukturiranjem. Večeras na primjerima Jedinstva Novo, firme iz Zagreba, iz koje nam je dolazi gospodin Ivan Grošek, koji je tamo radnik i direktor te firme, koji je proveo svoj radni vijek u toj firmi, koji će nam naravno puno toga ispričati šta se u toj firmi događa. Ono što je, po čemu je ona važna, što je to, mogli bi reći, možda je jedinstven slučaj u Hrvatskoj, s obzirom na način kako je ta firma sačuvana i s obzirom na model upravljanja i vlasništva. Drugi primjer je Konfekcija Novska, znači firma koja je isto tako bila početkom 2000. i 2003. konkretno sačuvana od stečaja, i to na način da je proizvodnju pokrenuo sindikat. Sindikat koji je bio tamo aktivan je novi sindikat Marije Vekovića, koji će nam o tome također nešto više reći. Mario je bio uključen u ovaj slučaj jedinstva, tako da je zapravo jako dobra osoba koja može dati neki ovako širi pregled vezan uz ove večerašnje slučajeve. S nama je gospodin Anto Bošnjak, on je voditelj županijskog ureda Hrvatske udruge radničkih sindikata u Osijeku, koji će nam zapravo reći vezanu situaciju u Slavoniji po pitanju deindustrializacije i sadašnjeg stanja radničkih prava, jer nam se čini da je to zapravo područje kojem znamo, bar ovdje, ajmo reći u Zagrebu, relativno malo, a situacija je vrlo ozbiljna, pogotovo ozbiljna možemo reći s obzirom na neke sektore koje ćemo pokriti i večeras. I s nama je ovdje i Goran Jeras. Goran je konzultant koji je duži niz godina radio u komercijalnom sektoru u Nizozemskoj, nedavno se ponovno vratio u Hrvatsku, gdje ima jedan jako zanimljiv projekt o kojem će večeras i to nešto reći, a koji se zapravo izravno dovezuje na ono što nas zanima ovdje večeras, a to je jedanput kad je poduzeće restrukturirano, što onda? Znači gdje nabaviti sredstva, kako napraviti poslovni plan, kako nastaviti poslovati i tako dalje. Pa ja bih sada ne dužim dalje, jedno što ću vam još poslati, to je ovaj popis koji nam treba za našeg financijera, to je Rosa Luxemburg Stiftung, dakle njemačka fondacija koja sponzorira cijeli ovaj niz predavanja. I naravno zahvalio bih se našim domaćinima, Savezu samostalnih sindikata. Za početak dao bih riječ Mariju Vekoviću. Mario, budući ste vi sudjelovali u 2 ova primjera, imate dosta iskustva na razini cijele Hrvatske, pa izvolite. Dobro, hvala, bez obzira na oba 2 primjera, ja ću se koncentrirati danas na Konfekciju Novska.